Poštovane kolegice i kolege, povodom ovog prijedloga zakona razvila se i rasprava zašto Hrvatska nema investicija. Čitajući prijedlog zakona zaključio sam da je jedini problem u proceduri koja dovodi da neki projekat bude proglašen strateškim investicijskim projektom. Da li je tome tako, vidjet ćemo do kraja ove rasprave. A ja ću podsjetiti i na raspravu kolege Marića koje je investicijsko raspoloženje, što sa klima uređajima nema doista nikakve veze, ovisi i o makroekonomsko okruženje, stanje u nekoj državi. Možda na činjenicu da nemamo dovoljno investicija utječe i trošak investiranja u Hrvatskoj. Koliko je cijena investiranja? Možda utječe i situacija deflacije i zanimljivo kad je on spomenuo ciljanu deprecijaciju nacionalne valute, nitko kolegu Marića nije usudio se nazvati demagogom i populistom. A desetak puta u ovom Saboru pokušali smo vladajuću većinu upozoriti da bez suradnje s monetarnom vlašću i ozbiljne promjene monetarne politike izlazak iz gospodarske krize biti će gotovo nemoguće postići. Ali o tome ni rasprave, ni naznake, niti pak imam takav osjećaj u hrvatskim medijima se o tome smije pisati i govoriti. Ja bih izdvojio na kraju stabilnost, odnosno trajnost poreznog sustava. Koliko jedan porezni model traje. I svaka vlast koja će shvatiti koliko je trajnost poreznog sustava značajne za investitore na početku mandata utvrdit će svoj porezni sustav i reći 4 godine nećemo mijenjati u njemu ništa. Ovaj zakon nijednu od ovih kategorija čimbenika investicijskog okruženja ne definira. Ja bih rekao da i na ovom primjeru slobodno mogu zaključiti kako Hrvatska plaća strahovito visoku cijenu nespremnog ulaska u EU. To se pokazuje i kod sposobnosti korištenja europskih fondova, to se pokazuje kod investicija, to se pokazuje gubitkom radnih mjesta samo u prvoj godini članstva koje se mjeri nažalost sa 60 tisuća izgubljenih radnih mjesta, to se mjeri sa padom kupovne moći, blokiranim građanima i poduzetnicima i to je samo posljedica ili dokaz toga da u EU nismo u gospodarskom i ekonomskom smislu ušli spremni. Kada je u srpnju prošle godine prijedlog zakona bio na Vladi za drugo čitanje, premijer je ovaj zakon nazvao revolucionarnim. Nakon godinu dana Vlada ga popravlja, ja bih rekao da Vlada popravlja revoluciju, a to me strašno podsjeća na ono revolucija koja teče. Jer ako je nešto revolucionarno bilo pripremljeno u srpnju 2013. a sad ga već moramo popravljati, tu revoluciju, onda je očito ona ili krenula krivim tokom ili krivo teče. Ali ono što me jako smeta, 18. kolovoza ove godine na upit novinara zašto ovaj zakon ne daje više rezultata, potpredsjednik Vlade Grčić je rekao da su u Vladi uočili određene nedostatke tog zakona i dodao, sada citiram, ne možete to promijeniti ako Sabor 2 mjeseca ne zasjeda. Ne možete, nema šanse. Dakle, moramo čekati da Sabor profunkcionira i imat ćemo sve spremno, zapravo imamo već sada. Dakle, 18. kolovoza ove godine potpredsjednik Grčić je rekao da imaju spremne izmjene zakona, a da ga ne mogu promijeniti jer Sabor ne zasjeda. Pogledajte datum na prijedlogu zakona. Kada je Vlada prijedlog zakona uputila u proceduru? 26. studenog. Pa što su od 18. kolovoza do 26. studenog radili? Tako dugo je putovao prijedlog zakona iz Vlade u Sabor.
Sabor je bio spreman za raspravljati taj zakon u rujnu. Sada smo u prosincu mjesecu. Dakle, u kolovozu potpredsjednik Grčić veli da je Vlada vezanih ruku jer Sabor ne zasjeda i ne mogu promijeniti zakon. Meni je žao što potpredsjednika Grčića nema. Ali dajte to čovjeku recite, nek daje ozbiljnije izjave i nek probleme koje su sami izazvali ne prepisuje Saboru. Na dosta teški način dolaze se do podataka efekta godinu dana zakona. U obrazloženju ocjene stanja ovog zakona ništa. Nešto malo je danas ovdje bilo rečeno, a temeljem zahtjeva koje sam podnio u resorno ministarstvo, tri projekta koje su uvrštene u status po ovom zakonu je Plomin C 6,3 milijarde, regionalni centar zbrinjavanja otpada Piškornica 760 milijuna i kontejnerski terminal Zagrebačko pristanište 1,6 milijarde. U postupku na listu su uvršteni projekti LNG 3,5 milijarde i rekonstrukcija piste Mali Lošinj 258 milijuna kuna. To je 12 milijardi 400 milijuna ukupno za sport. 8 projekta spremno je na upućivanje na povjerenstvo. Koliko dugo čekaju da se upute na povjerenstvo, u službenom odgovoru nažalost nije pisalo. Kako dugo su već spremni, a 19 u fazi administrativne provjere. To je ukupno 32. Dakle, u godinu i nešto dana 32 projekta su bila obrađivana. Od toga 3 završena. Što znamo u ovih 8 plus 19? Ništa. Dopunsko sam tražio informacije o tim projektima i dobio sam odgovor, sve je tajno. Tajno je. Ja kao saborski zastupnik o tome ne smijem znati apsolutno ništa. Ali moramo podržati izmjene zakona jer je procedura kriva zato što Vlada nije bila brža. Dobro. Tajni projekti i moram glasati za izmjenu zakona i onda će ti tajni projekti o kojim nikakve informacije ne možemo dobiti biti provedeni. Sjećate se Dine na otoku Krku? Sjećate se agonije te tvrtke i nekog investitora strateškog iz Turske, Čiliskan, tako nekako. 5 milijuna eura državnog jamstva. Di je Čiliskan i di je 5 milijuna eura? Da li je ikad itko iz Vlade odgovorio na to pitanje? Kako je taj projekat završio i da li je Hrvatska na nuli ili na minus 5 milijuna eura? Evo, pozivam javno sve koje znate, dajte odgovor na to pitanje. Imamo li još jedan problem? Da u Hrvatskoj dobrodošli su investitori prvenstveno s područja Europske unije. Oni van Europske unije malo teže prolaze. Ima li zainteresiranih investitora u Hrvatskoj iz Irana, na primjer? Ima li investitora iz Katara, Kine, Kazahstana? Ima. A koga moramo prvo pitati ili čiji blagoslov prvo moramo dobiti kad bi ti investitori ulazili u Hrvatsku? Čiji je to blagoslov potreban? Europske unije? Nekoga, neke sive eminencije, nekih naših strateških partnera koji izuzetno velikim diplomatskim pritiscima često Hrvatskoj ne dozvoljavaju da prima investitore ako postoje neki drugi interesi. To je isto istina. I prije 2-3 tjedna diplomati jedne strane države su dolazili u Sabor na razgovore kad su čuli o mogućnosti ulaska ozbiljnih investitora iz Irana u Hrvatsku. I strašno ih je interesiralo što je tim razgovorima bilo rečeno. To je naša žalosna činjenica. U postojećem zakonu čak ni stjecanje prava vlasništva nad poljoprivrednim zemljištem, šumama,
šumskim zemljištem, javnim cestama i pomorskom dobru nije bilo dovoljno za ozbiljne investitore. Čak ni prava stjecanja vlasništva nad imovinom koju je Ustav definirao na način da se otuđenje ne može vršiti. Čak ni pravo izvlaštenja privatnog vlasništva nad zemljištem koje zakon u sebi ima nije bilo dovoljno za pokretanje većih investicija. I sada dolaze dva nova članka, a smatram da su samo ta dva razloga prisutna za promjenu zakona. Prvi je, Republika Hrvatska ima većinu suvlasničkih dijelova prema zemljišnim knjigama. Ne da je upisana vlasnik, nego većinsko suvlasništvo. Ova izmjena se radi zbog Hrvatskih autocesta i mogućnosti davanja u monetizaciju, jer su tek sada shvatili da Hrvatske autoceste u cijelosti nisu upisane u vlasništvo Republike Hrvatske u zemljišnim knjigama, neke dionice uopće, i da se ova odredba u zakon ne unosi, monetizacija ne bi po zakonu bila moguća. To je prvi razlog izmjene zakona. I drugi je da investitor u roku od 60 dana nakon proglašenja projekta strateškim investicijskim projektom državi da mjenicu, zadužnicu, dokaz o osiguranim financijskim sredstvima u visini najmanje 10% ukupne vrijednosti projekta, u što uključuje bankarsku garanciju ili depozit na rok od 10 mjeseci. To je drugi razlog promjene ovog zakona, gdje očito pod pritiskom i ucjenama nekih investitora Hrvatska mora popustiti da je bankarska garancija, zadužnica, mjenica ili depozit samo 10% i samo na rok od 9 mjeseci dovoljno da dobije status strateškog investicijskog projekta. Sve ostale promjene koje su u zakonu su napisane naprosto zato da sakriju ova dva razloga. Biće još promjena ovog zakona, jer će sada slijediti pritisci na postupak izmjene prostornih planova, onda će uslijediti pritisak na zaštitu okoliša, odnosno olabavljanje izrade studija utjecaja na okoliš, što će se tada proglasiti u toj drugoj fazi dodatnim problemom zašto nemamo investicija, pa i tu moramo popustiti. U prvoj fazi se je išlo na financijski dio, a onda će ići na još liberalizaciju izmjena prostornih planova, zaštitu okoliša i studiju utjecaja na zaštitu okoliša. Takva iskustva, nažalost, imaju i druge zemlje koje su u financijskoj situaciji kao i Hrvatska. A da procedura nije razlogom izostanka, dokaz je sljedeći citat. Izgovorio je ministar Vrdoljak ovdje za ovom govornicom kada je zakon bio na drugom čitanju. Citat glasi: procedura ima za zadaću utvrditi sve potrebne procese, nadležnosti tijela u čijem djelokrugu spadaju, imenovanje odgovornih osoba koje će imati ulogu izvršitelja od strane nadležnih tijela, obveze koje je država, područna, regionalna ili lokalna tijela preuzimaju, obveze investitora te dinamiku njihovog izvršenja. Znači, potpuno čista slika u kojim rokovima, koje odgovorne osobe, koja tijela državne uprave što trebaju činiti. S obzirom da od donošenja zakona do danas nijedno tijelo, nijedan pojedinac nije bio predmet propitivanja odgovornosti za nepoštivanje zakona i procedure, lako se da zaključiti da u proceduri očito nije bilo problema, nego da zakon treba izmijeniti zbog monetizacije autocesta, jer Hrvatska država nije uknjižena kao vlasnik u zemljišnim knjigama, i olabaviti onaj dio zakona koji se govori o obavezi investitora da osigura financijska sredstva za provedbu tog projekta. To su jedini pravi razlozi izmjene ovog zakona. Pleše, replika. Zahvaljujem uvažena potpredsjednice Hrvatskog sabora. Kolega Lesar, vi ste u svojoj raspravi spomenuli
jednu stratešku firmu na otoku Krku, a to je Dina. I pitali ste se šta je sa 5 milijuna eura državnog jamstva koja je država izdala jednoj firmi. Ne znam vam odgovor na to vaše pitanje, ali mogu vama reći, svima nama ovdje u sabornici i u javnosti, da je ta firma Dina na otoku Krku u katastrofalnom sigurnosnom stanju. U rezervoarima je pohranjeno preko 1100 tona opasnih kemikalija, a u kakvom je stanju govori i činjenica da se na otoku Krku u mjestima Omišlju i Njivicama distribuiraju i lijepe leci koji govore o planu postupanja u izvanrednoj situaciji s klorom. Znači, došlo je do takve situacije da se već načelnica općine brine za stanovništvo i ukoliko se nešto podhitno ne učini sa tim postrojenjima na otoku Krku, bojim se da može doći do katastrofalnih posljedica. Dragutin Lesar, odgovor na repliku. Ovo je još jedna od mogućnosti projekta, pa možda čak i da se traži potpora investiciji iz europskih fondova. Dakle, na Krku načelnica općine dijeli letak stanovništvu kako postupiti ako Dina, Petrokemija, Omišalj i njihovi rezervari propuste. Evo, štampati na 10 svjetskih jezika po milijun primjeraka, pa kad počne turistička sezona da svaki turist dobije upute u ponašanju ako slučajno dođe do katastrofe u turističkom dijelu kao što je Krk, ali i onom crkvenički pojas riječki i s druge strane prema Istri, kako bi stranci na vrijeme turisti bili informirani o opasnosti koja je u neposrednoj blizini. Mile Horvat, replika. Zahvaljujem se kolega Lesar, vi ste me potakli na ovu repliku sa vašom konstatacijom da je očigledno da su dobrodošli investitori uglavnom iz zemalja Europske unije, a postavljate pitanje zašto samo oni, zašto ne i neki drugi. Ja konstatiram da je još gora situacija sa zemljama u okruženju, dakle da su najnepoželjniji investitori kod nas investitori iz zemalja u okruženju kojih ima. Dakle, nemojmo ih podcjenjivati. Činjenica jeste da, recimo, najnepoželjniji su investitori iz nama susjedne Republike Srbije. Ali isto tako činjenica, kad ste govorili o zemlji, da su mnoge hrvatske tvrtke kupile hiljade hektara zemlje po Vojvodini, a da istovremeno je to nepoželjna stvar kad se radi o obrnutom procesu. Dakle, nema slučaja da se nešto slično desilo u Hrvatskoj, odnosno da je investitor iz Srbije imao prilike da uloži svoj kapital ovdje. Naravno da je tu faktor i skupo ulaganje, skuplje nego u domicilnoj državi, odnosno u Srbiji, ali naravno da je faktor i nekakvo nepovoljno okruženje poslovno koje smo prema tim relacijama mi stvorili. Isto tako se slažem sa konstatacijom gospodina Linića, kao i s vama, da ovaj zakonski okvir neće riješiti ideju koju bi trebao riješiti. Niz je faktora izvan, ograničavajućih faktora izvan ovoga zakona. Recimo, nismo spomenuli da je često sudbina velikih projekata ovisi o mišljenju lokalnih ljudi, ljudi konzervatora, ljudi iz zaštite kulturnih dobara i tako dalje, koji su a priori u startu vrlo rezervirani prema nekakvim novim objektima u određenom ambijentu, iako ti objekti mogu da budu itekako dobar izvor velikih i novih investicija. Dragutin Lesar, odgovor na repliku. Kolega Horvatu, meni je drago da ste vi primijetili da radimo dosta čudnu selekciju, slobodno kažem, podobnih investitora u Hrvatskoj. Dijelom i ove probleme koje ste vi spominjali, tu podobnost utvrđujemo lokalno, doma, sami. A kad su u pitanju investitori od šire, van samog područja ovog dijela Europe, onda to za naš račun radi neko drugi. Tako smo ovih dana imali prilike svjedočiti kako su svi u Hrvatskoj bili navodno sretni kada je predsjednik Rusije objavio da odustaju od južnog toka, što će Hrvatsko donijeti na vrh energetskog čvorišta za ovaj dio Europe. Rekli su da je to jako dobro. Europska unija se trudila na sve načine opstruirati projekat Južni tok, tobože iz geostrateških razloga, ali su zaboravili reći kako to da Sjeverni tok
kojim se zapadna Europa snabdijeva plinom nije bio problem. I kad su završili i kad se Njemačka, Francuska osigurali snabdijevanje plinom s dva alternativna pravca, sve u redu. Ali kad se ovaj dio Europe trebao na taj način imati jedan od dobavnih pravaca plina energenata, onda je interes Europske unije bio ispred nacionalnih interesa država članica koje su trebale imati bilo kakve benefite od toga. I ono što je najgore, u ime hrvatske diplomacije i vlasti, o tome nikad nismo mogli čuti ni jedan stav, ni jednu poruku, ni jedan interes. A što se terminala tiče, dakle za ukapljeni plin na Krku, na kraju ćete vidjeti, ispašće tako da ćemo ga morati financirati sami.